Energetska obnova je za nas iznimno važna jer očekujemo da ćemo bilježiti značajne uštede potrošnje energije, ali i smanjenje štetnih emisija ugljičnog dioksida. Što se tiče radova, radovi su dosta zahtjevni, pogotovo što se radi o spomeniku kulture i rok izvođenja radova je 14 mjeseci i nadamo se da ćemo uspjeti sve to u zadanom roku i u zahtjevima konzervatora ispuniti i da će taj dom u konačnici biti ono što svi žele. Znači, da bude reprezentativan i da bude, na primjer, svim drugim domovima. Što iznosi 473.000 eura, ukupno dakle 738.000 eura, odnosno 5,5 milijuna kuna.